أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم A kada se Isa uvjerio da oni neće da vjeruju, uzviknuo je: Koji će biti pomagači moji na Allahovom putu? Mi, rekoše učenici, mi ćemo biti pomagači Allahove vjere. Mi u Allaha vjerujemo, a ti budi svjedok da smo mi poslušni njemu. O vjernici, pomozite Allahovu vjeru kao što su učenici rekli. Mi ćemo pomoći Allahovu vjeru. Kad ih je Isa, sin Merjemin, upitao: Hoćete li me pomoći Allaha radi? I neki od sinova Israilovi su povjerovali, a drugi nisu. Pa smo mi, one koji su povjerovali, protiv neprijatelja njihova pomogli i oni su pobjedili.